Sustav aktivnog kočenja u slučaju nužde upozorava vas na opasnost od neposrednog udarca sprijeda i potiče na kočenje putem vizualnih i zvučnih upozorenja na instrumentnoj ploči ili zaslonu za prikaz informacija na vjetrobraskom staklu, ovisno o modelu vozila. Ako ne zakočite dovoljno jako, uključuje se sustav aktivnog kočenja u slučaju nužde kako bi se izbjegao sudar ili umanjile njegove posljedice. Sustav možete isključiti putem više funkcijskog zaslona, automatski se ponovno uključuje pri sljedećem pokretanju motora.